Želite li vidjeti koje su najodanije mačke na svijetu i zašto? Svaka životinja na svoj način iskazuje ljubav, privrženost i odanost svojem čovjeku, ali mačke ponekad prednjače u tome. Kao što ćete uskoro vidjeti u videu, pasmine mačaka na top 3 mjesta liste mogu biti izuzetno odani kućni ljubimci i najbolji čovjekovi prijatelji. Prije nego krenemo s listom, ako ste novi posjetitelji na kanalu, pozivam vas da se pretplatite i kažete drugim ljubiteljima životinja da učine isto. Pogledajmo sada listu top 10 najodanijih mačaka na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se pasmina Exota mačka. Exota mačka je spoj između perzijske i američke kratkodlake mačke i jednako je simpatična, razigrana, slatka i odana. Exoti uživaju u igranju, onoliko dugo koliko ćete se igrati s njima, ali mogu se zabavljati kada su njihovi ljudi zauzeti ili u gostima. Oni vjerno slijede članove obitelji i strpljivo čekaju da uživaju u pozornosti. Potrebe egzote su jednostavne, redoviti obroci, malo igranja s mačim mišem ili privjeskom od perja i puno ljubavi koju uvijek vrate u još većoj mjeri. Egzota se malo čuje, ali kada se čuje to je tih, ugodan i glazbeni glas. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina Abesinska mačka. Ove mačke imaju vrlo izražen izgled s vrstama šiljastih glava i kratkom dlakom. Nisu baš pahuljaste mačkice koje vole biti kućni ljubimci, ali su vrlo odane i vole druge kućne ljubimce i djecu. Ove mačke su nevjerojatno znatiželjne i razigrane. Od svih pasmina mačaka, Abesinska je ona koja živi život u najvećoj mjeri. Zašto? Penje se više, skače dalje i igra jače. Ništa ne može pobjeći ovim vrlo inteligentnim i radoznalim mačkama i upravo to su kvalitete koje čine život s njima beskrajno zabavnim i neprestano izazovnim. One su prilagodljive tijekom svog života i dobro se uklapaju u bilo koji dom u kojem su voljene i u kojem im je posvećena velika pažnja. Ako se prepusti uređajima, možda će rastaviti kuću u potrazi za nečim zanimljivim. Oprez! Abi može biti zarazna. Jednom kada je imate, otkrit ćete da ni jedna druga mačka nije kao ona. Na 8. mjestu liste nalazi se Perzijska mačka. Svojim slatkim očima i izgledom lica ne čudi što perzijske mačke spadaju u najljepše mačke na svijetu, ali također one spadaju i u najodanije. Koji je razlog? Sklone su iskazivanju svoje naklonosti prema onima koje vole, što ih svrstava u red najodanijih pasmina mačaka na svijetu. Nemojte se iznenaditi ako vam iznenada uskoče u krilo i pokušaju vas smiriti nakon dugog radnog dana. Komunicira svojim ekspresivnim očima i svojim mekim te melodičnim glasom. Perzijske mačke su mačke s mirnom i nezahtjevnom osobnošću koje se vole maziti i koje su razigrane i znatiželjne. Nisu skakači ili penjači, umjesto toga lijepo stoje na stolici ili sofi ili se igraju s omiljenom igračkom od perja. Perzijanci više vole spokojno i predvidivo okruženje, ali mogu biti dovoljno prilagodljivi kod glasne, to jest bučne obitelji, sve dok su njihove potrebe shvaćene i udovoljene. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina Sijamska mačka. Pričljiva Sijamska mačka nema problema deklarirati svoju odanost ljudima. Ove mačke vole i žude za pažnjom, ako su vam odane slijedit će vas po cijeloj kući. Sijamske mačke prilično zahtijevaju pažnju i dat će vam je na tone kada jednom zakoračite na ta slatka vratašica. Ova zaigrana i inteligentna ljepotica blisko se povezuje sa svojom obitelji i voli ljude s kojima živi. One će često formirati čvrste veze s primarnim skrbnikom, a čak mogu biti ljubomorne na druge kućne ljubimce ili čak ljude u domaćinstvu ako im skidaju pozornost. Sijamci obično žele biti gdje god vi bili i pratit će vas oko kuće ili vrta i prirodno se odlučiti biti u istoj sobi kao i vi većinu vremena, čak i ako je ta soba kupaonica. Obožavaju spavati u vašoj spavaćoj sobi. Na 6. mjestu liste nalazi se Turska van mačka ili Turkish van. Ovo je društvena i privržena mačka koja je snažno vezana uz članove svoje obitelji iako može odabrati jednog ili dva kao svoje favorite. Veoma su aktivne, atletske te razigrane čak i u svojim starijim godinama. Ova vrlo pametna, ali ponekad malo nespretna mačka, rijetka je pasmina koju je teško pronaći, ali nije nemoguće. Ako budete imali sreće da dijelite dom s tako voljenim i cijenjenim i krznim prijateljem, bit ćete nagrađeni razigranim, energičnim i odanim suputnikom. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina Maine Coon. Kako ove obožavane mačke rastu, tako raste i njihova odanost prema vama. Maine Coon može se malo prilijepiti i onda uvijek želi biti tamo gdje se i vi nalazite. Nije li to prava odanost?
Stekli su svoje ime nježni dif jer strance tretiraju kao prijatelje, obično su vrlo dragi prema djeci, drugim mačkama i psima. Dobari su sretljiv Maine Coon, dobro se prilagođava mnogim životnim stilovima i osobnostima. Vole biti s ljudima i imaju naviku slijediti ih. Sretni su kada dobivaju pozornost i kada im usmjerite njihov put, ali ako ste zauzeti, oni će jednostavno nadzirati vaša djela. Zatvorite vrata i strpljivo će čekati da spadite svoju pogrešku i pustite ih unutra. Maine Coon nisu mačke za krilo, ali svakako vole da su u vašoj blizini. Na četvrtom mjestu liste nalazi se pasmina Devon Rex. Želite li mačku koja se voli maziti? Dobrodušni Devon Rex voli se maziti, zato pripremite najbolja maženja za njega. Po prirodi je nježan i uvijek je spreman igrati se s vama. Ova mačka također voli vožnju na vašem ramenu, u što vas neće biti teško uvjeriti jer je vrlo šarmantna. Živo se zanima za sve što se događa i odbija biti izostavljena od bilo koje aktivnosti. Računajte da će vam biti što bliže, a povremeno ćete čuti tihi glas njegova mišljenja. Voli ljude i podjednako pozdravlja obitelj i njihove prijatelje. Pametna je mačka s umjerenom razinom aktivnosti. Aktivni i društveni Devon Rex savršen izbor za obitelji s djecom i pse prilagođene mačkama. Slijede top 3 najodanije mačke na svijetu, pa krenimo! Na trećem mjestu liste najodanijih mačaka na svijetu nalazi se pasmina Ruska plava mačka. Ruska plava mačka ima reputaciju nježne, mirne, pomalo stidljive mačke, ali nemojte krivo shvatiti. Što? Ova mačka možda je rezervirana po prirodi, ali voli se igrati i uživa u skakanju ili penjanju na visoka mjesta gdje može proučavati ljude i situacije u slobodno vrijeme, prije nego što se odluči želi li se uključiti. Promišljena mačka, slažite li se? Gosti neće dobiti neposrednu pažnju ruske plave mačke i možda ju neće ni vidjeti, osim ako ona ne odluči da su vrijedni njezine prisutnosti. Ipak prema članovima obitelji, posebno njegovoj preferiranoj osobi, ruska plava mačka je uvijek odana, prati ih kroz kuću i čak se voli voziti na ramenu. Ova mačka je osjetljiva te nikako ne želi biti zanemarena i bit će povrijeđena ako ne primi istu količinu naklonosti koju pruža. Manjak pažnje može dovesti do tjeskobe ili straha. Na drugom mjestu liste najodanijih mačaka na svijetu nalazi se pasmina Ragdoll. Iako se Ragdoll mačke ne mogu naći na popisu najinteligentnijih, svakako su izvanredne i posebne. Zašto? Simpatične su i vrlo odane, a djeca ih naprosto obožavaju te za to imaju odlične razloge. Koje? Osim prekrasnog izgleda, ove mačke veoma su privržene obitelji. Ragdoll mačke imaju također i izuzetno dobro ponašanje. Malim i slatkim glasom podsjećaju vas na obrok ili pitaju za maženje, ali nisu pretjerano glasni. Ragdoll mačke imaju lijepe manire i lako je živjeti s njima. Često ih možete pronaći na kauču ili krevetu, ali ne na nečem višem od toga, je li razlog odanost? Kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, naravno da je. Ragdoll mačke radije ostaju na istoj razini sa svojim ljudima, a ne na najvišoj točki u sobi. Za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete koje su najodanije mačke na svijetu. Spremni? Najodanije mačke na svijetu su mačke pasmine Egipatski Mau. Ova mačkica može izgledati divlje s prirodnim pjegovim kaputom, ali ne brinite, ova mačka je divna kada provodi kvalitetno vrijeme sa svojim omiljenim ljudima. Izuzetno su ljubazne mačke, a najvjerojatnije ćete ih naći kako mašu repom i grickaju šapice u krilu svojih omiljenih vlasnika. Slatko, zar ne? Vrlo je aktivna i razigrana, a savršen je izbor za obitelj s djecom. Dovoljno je pametna da se makne od mališana, ali voli djecu školskog uzrasta jer se podudaraju s njeznom energetskom razinom i radoznalošću. Ovu divnu mačku ništa ne plaši, čak ni psi, te će se rado sprijateljiti s njima ako joj ne stvaraju probleme. Egipatski Mau zaigrana je i vrlo druželjubiva mačka. Nakon ovih divnih karakteristika najodanijih pasmina mačaka, malo tko ne bi bio sretan kada bi mogao uživati u društvu ovih prekrasnih bića. Svaka na svoj način pokušava izraziti ljubav, privrženost i odanost svojem čovjeku, te bi svaki vlasnik ovih mačaka to trebao znati cijeniti. Možda mačke ne mogu pričati, ali svi znamo da za ljubav i onako nisu bitne riječi, već djela, slažiš li se? Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najljepših mačaka, znakova da vas mačka voli i još mnogo više.
Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!